je naša udruga Hrvatski ratnik i njihovo ime će vas pozdraviti gospodin Gordan Šebalj. Hrvatski narode, ova komora, to će biti po njima možda gasna komora. Bravo! Ali ipak neće. Treba njih u gasnu komoru. Ovako, ovi policajci koji njih čuvaju, ti će ih uskoro i hapsiti. Pozdrav ovim liječnicima, ne samo ovo dvoje koji su danas kao procesuirani, nego svim liječnicima koji su se digli i rekli ono što su trebali reći, jer to je savjest. Ne možete raditi protiv savjesti ako ste čovjek, bez obzira da li ste doktor, farmaceut, da li ste liječnik, da li ste profesor, bilo šta, imajte savjest. Ko nema savjest, njemu nije ni mjesto ovdje gore. Oni ovog puta, znači, nemaju više nikakve šanse. Nemojte se više bojati ničega. Njima je odzvonilo, narod se je digao, narod se organizirao i oni ovo više zaustaviti ne mogu. Moram dati podršku i svim medicinskim sestrama koje su se udostojile i koji su skupile hrabrost da kažu protiv ovih gadova sve ono što ih ide. Bravo! Neke su i čak i nastradale, ali nek se ne brinu. Nije njima još dugo ostalo. Slušajte me šta vam govorim. Još malo vam je ostalo. Ja vam to garantiram svojim životom i svojim glavom. Neću vas prevariti, neću vas lagati, to je istina 101/1. Ja znam da je vama svima dosta i govorancije i svega. Samo ću vam reći jednu stvar. Nemojte sumnjati u nas. 1991. godine određene elite koji žive i dan danas u ovom društvu, koje kao vode ovu državu, su na jedno bojno polje stavili mladost s jedne i s druge strane, da se poubijaju, poranjavaju i nakon toga, da bi oni ostvarili svoje bolesne ciljeve pljačke, šta su i ostvarili, ali zaboravili su da su neki preživjeli tu 1991. Pa prema tome, gospodo, 1991. smo se borili za slobodu, za svoju zemlju, za svoju djecu, za slobodu govora, da se radi o bilo čemu. Svaki ovaj građan, svaki pripadnik hrvatskog naroda i svih ostalih pripadnosti koji žive imaju domovnice u Hrvatskoj, Bravo. Imaju pravo bilo kada i bilo gdje reći ako ih nešto boli ili ako im neko naneso nepravdu. Vi ste, gospodo, pogriješili, sigurno ste pogriješili jer su oni 1991. došli po svoje. A to je država Hrvatska u rukama hrvatskog naroda. Ovako, da se obratim i vrtnom patuljku. Slušaj me, patuljak. Čuo sam na 10 mjesta da voliš lovu. Ti ljudi će isto nekad doći pa će pitati ovo šta je s tom lovom koju smo ti dali za nešto. Nije bitno ni to. Bitno je to da ti plaši mamu svoju i pikaj mamu svoju, jer mi smo te skužili samo za 2 mjeseca kako je krenula ova prevara koju ste vi nazvali nekakav COVID ili korona. Od toga nema ništa. Narod nije glup i neće vam sjesti na druge prevare koje ste planirali. Ma kakvu jesen? Šta vi spominjete jesen? Kome ćete vi pretiti na jesen? Ma znaš šta? To si stavite tu špricu za uhu i rekli si mami da si pisan. To ti ja poručujem. I slušaj me, dok mi živimo, više nećete ni jednu mjeru sprovesti. Vama je odzvonilo za sva vremena. Kompletna kolekcija ide čak. Sva. A vi, doktori,
Vi ćete biti procesuirani jedan po jedan. Vaši pacijenti znaju šta ste radili, svi. I bit ćete, imamo im vremena, kasnije. Domovina će biti slobodna. Hvala. Domovina će biti slobodna. Ove godine domovi idu van. Svi. Da se nadovežem na predsjednika i premijera. Predsjednik 0. Predsjednik će potpisati sve ono šta ne smije potpisati ako voli svoj narod i to potpisuje urodno. Predstavlja se kao dušebrižnik za nekakve Bosance i Hrvate, našu braću. Sve je to njegova igra. Sve što kaže danas, sutra više ne vredi. Ali Plenković, on mi je dostojan protivnik. Ovoga doviđenja, tog neću ni spominjati više, ali Plenković radi, čovjek, sve jednu zapovjed koju dobiva od negdje, bome čovjek sve izvršava u dlaku. Prema tome, nećemo ga pocijeniti po tom pitanju, ali ja što veći izazov, to meni draži i bit ću bolji fajter. Tako, gospodine Plenkoviću, zapamtite moje ime i prezime, Gordan Šebalj, ja sam taj koji će vas narodom smijeniti i procesuirati. Vi ne idete nikud, vi idete u Remetinec, pa ćete tamo mjesecima, pošto Frančiškovi sjedi, tako ćete i vi sjediti, pa ćemo onda vidjeti kako ćete dokazati da niste krivi. Sve po zakonu, jer ovaj divni narod koji je humanista neće pokazati nikakve terore i nikakvu agresiju prema nikome. Ono sve je gore gdje oni jesu, to je naše. Nijedan prodor neće biti razbijen, ali oni će izaći van. Protiv njih postoji toliko dokaza da ne mogu biti više ni sekunde gore. Čekamo njihov odgovor i čekamo prvu represiju, nek se gospoda jave. Mi smo spremni za dom, za Hrvatsku, za svoj narod do kraja.